Jesmo spremni? Koji šef parade, jeste spremni? Dobro, evo, ja bih vas prije svega pozdravio. Zahvalio bih se na ovako jednom veličanstvenom odazivu. I ja vidite da sam došao bez papira, bez pomagala. Ja ću pokušat iz glave reći ono što bi vas moglo ili trebalo zanimati, a naravno puno važnije od toga da putem vas dođemo do onih koje to najviše zanima, a to su građani, to su navijači, da bi oni shvatili što im ja želim reći, poručiti ili da vide i drugu stranu medalje. Ja znam da vi mediji volite konkretne stvari i ja vam obećavam da će danas biti više nego konkretnih stvari, da će biti imena, da će biti događaja kakvi ste rijetko kad čuli, ali ipak budite malo strpljivi da ja neke kažem opće stvari, jer mnogi od vas nisu imali prilike da s menom direktno komuniciraju, odnosno ja nisam imao priliku da s vama komuniciram, jer mi se ipak nalazimo u mojoj, naglašavam, prvoj domovini, Bosni i Hercegovini. Ja sam uvijek do sad govorio Bosna i Hercegovina moja druga domovina, što je bilo logično, jer ja sam rođen u Hrvatskoj, u Bjelovaru. Cijeli život sam proveo u Zagrebu od 71. godine. Meni je porijeklo mojih roditelja iz Bosne i Hercegovine, ali danas s punom odgovornošću, sviješću, kažem da je Bosna i Hercegovina moja prva domovina iz dva razloga, ili iz više razloga, pokušat ću reći dva. Jedan je što ukoliko dođe do toga da ću ja služiti zatvorsku kaznu, onda javno ovdje izjavljujem da ću ju služiti isključivo u Bosni i Hercegovini, u svojoj prvoj domovini. Drugo, ja nikad nisam bio, i pravnici to znaju, novinarima ne zamjeram što to nisu propitivali, a mogli su znati, ja nikad nisam bio ni formalno bjegunac, niti sam danas bjegunac. Jer kako čovjek može pobjeći iz svoje vlastite države, čije ima državljanstvo? Ja sam bio na službenom putu u momentu kad se je u Osijeku izricala presuda i ja nisam po zakonu bio dužan biti na izricanju presude, prema tome ja sam se nalazio na teritoriji Bosne i Hercegovine i naravno saslušao sam na televiziji izricanje presude i kad je presuda izrečena, ja sam ostao u svojoj matičnoj državi. Tehnički da vas izvijestim, sa današnjim danom, kako sam ja bio i član Skupštine Dinama, ja sam podnio ostavku na svoje članstvo u Skupštini Dinama i zatražio sam da me se razriješi funkcije savjetnika nogometnog kluba Dinamo, tako da, evo, i formalno ja više nisam član niti jednog tijela u Dinamu, a niti nisam u bilo kakvom radnom odnosu, nisam više ni savjetnik Dinama. Vidjeli ste jučer da je moj brat Zoran podnio ostavku na mjesto trenera i sportskog direktora. Ja sam to isto učinio i evo vas obavještavam da je moje ostavke su neopozive i da je to završena priča. Ja sam došao, rođen sam u Bjelovaru 59. godine, to je grad 80 km od Zagreba. I moj otac, koji je bio gastarbajter u Njemačkoj, je doveo mene i mog starijeg brata Stojana, Stojka, na probu u nogometni klub Dinamo, jer su tati rekli da su sinovi jako talentirani, da li on ima interesa da
mi probamo u Dinamu. I tata je moj, naravno, kao i svaki čovjek, kao što je iz ekonomskih razloga, 56. godine otišao trbuhom za kruhom u Slavoniju ili na početak Slavonije u grad Bjelovar, jer su rekli da je tamo žitnica, da će se obitelj prehraniti. Tako je i tata, kad je bila ta mogućnost 71. godine da ja i Stojko dođemo u Dinamo na probu, to učinio. Mi smo na probi prošli i samo da vam kažem da moj stariji brat je igrao u generaciji Zajca, Krančara i drugih igrača i bio jedan od najboljih igrača u to vrijeme. A ja sam bio mlađi od njega i bio sam jedini reprezentativac Jugoslavije tada u dobi do 15. godine iz Dinama. Bio sam jako dobar igrač. Međutim, došao je tada moj prijatelj i jedan veliki nogometni trener i Dinamova legenda, profesor Zdenko Kobešćak, koji je tada uz pokojnog Miljana Miljanića imao najveću diplomu na prostoru bivše Jugoslavije i rekao je da to što smo mi kao generacija radili, da to ništa ne vrijedi, i istarao cijelu generaciju iz Dinama, pa tako i mene. Inače, ja sam bio kapetan Dinama i bio sam reprezentativac Jugoslavije. Svijet mi se srušio. Međutim, tada nisam znao u stvari koliko mi je uslugu napravio, jer sam se onda zainatio. Zoran se rodio tada u Zagrebu u Zajčevoj bolnici 71. godine i moj stari brat Stojko je igrao nogomet. Igrao je i u Hajduku, oni koji ne znaju, moj brat je igrao za Hajduk 78. godine i to Hajduk koji je trenirao najveći trener ovih prostora, Tomislav Ivić, i Hajduk koji je postizao najveće rezultate u povijesti Hajduka sa Šurjakom, Žungulom, Mužinićem, Rožićem i drugim hajdučkim veličinama. I sjećam se, moj brat je igrao za Hajduk zadnju utakmicu na Plinari koju je Hajduk sa Vardarom igrao 0-0. Ja sam bio jedan od onih gledatelja koji imao privilegiju gledati zadnju utakmicu pod Plinarom. A onda se Zoran rodio 71. i Zoran je poslije, znamo, da je napravio karijeru i nogometnu i trenersku. Meni je Dinamo iznad života. Ja ove godine slavim rijedak jubilej, a to je 50 godina neprekidnog boravka i rada u Dinamu. Znači, došao sam 71. kao 11-godišnjak i nikad se nisam maknuo sa stadiona Maksimir. Uvijek sam bio u nekoj tamo ulozi i uvijek mi je Dinamo bio iznad života. Na tom stadionu sam gledao, između ostaloga, utakmice sa drveta iz Maksimirske šume, koje je tada drvo bilo veće od sjeverne tribine. Sjećam se, tada su u Dinamu došli centarfor iz Čelika Zenice, Alojzi Jerenić i čuveni Josip Lalić, vezni igrač, također iz Čelika Zenice. Pa sam onda vodio navijanje Dinama sa istočne tribine u odijelu kad je Hari Škoro došao u Dinamo, kad smo pobijedili Crvenu zvezdu sa 1-0, ja sam vodio navijanje sa istočnog stajanja i sjećam se da sam bio nakon utakmice odmah prebijen nemilice od zapovjednika policijskog, tadašnjeg milicijskog osiguranja, gospodina Bogunovića. Bio sam sav u krvi i tadašnji predsjednik Dinama Ivo Vrhovec, koji je bio gradonačelnik grada Zagreba, a njegov brat je bio potpredsjednik izvršnog vijeća Jugoslavije, me izvuko krvavog ispod tih pendreka, a isto tako vodio sam navijanje Dinama 86. na punom poljudu, kad je Dinamo pobjedio Hajduka 4-1, a prije toga smo u Banovićima ovdje u Bosni i Hercegovini izgubili od NK Banovića u kupu, pa je čuvena veličina
splitska Miljenko Smoje napisao na prvoj stranici Slobode Dalmacije: jebeš pobidi tvaki Dinamo. Tup! Dinamo 4 komada usred Splita. Ja sam vodio i u nekoj drugoj prilici ću vam pokazati slike, vidjet ćete mene na onoj tamo dijelu zapadnom gdje su uvijek u kavezu Dinamovi navijači, gdje ja vodim navijače Dinama. Tom se čisto pričam da vidite da ja imam neku prošlost, da ja imam neki početak sa Dinamom, znači kao navijač, kao igrač, kao vođa navijača i poslije ovo sve što je javno poznato. Prvi put kad sam ozbiljnije preuzeo brigu za skrb Dinamo, to je bilo 1992. godine. Kad je započeo rat na ovim prostorima, kad se Hrvatska odcijepila, kad je predsjednik Hrvatske države bio pokojni Franjo Tuđman, koji je bio sigurno najveći navijač Dinama u povijesti. Neka mi svi drugi navijači i velikani ne zamjere, ali ima takvog navijača kakav je bio Tuđman, to je naprosto nemoguće. On je dolazio na Dinamove treninge, a kamoli na Dinamove prijateljske ili službene utakmice. I Dinamo je u prvoj natjecateljskoj sezoni, koja se igrala u 4 grada, ako se sjećate, nije se moglo igrati sve na cijelom teritoriju, nego se igrala u 4 grada, Hrvatska koja su bila slobodna, koja nisu bila okupirana, i Dinamo je završio na sramotnoj 5. poziciji. Tad je predsjednik Dinama bio pokojni Šojić, trener Dinama pokojni Marković, Dinamo je bio 5. i da bi bilo bluz na kraju svega, izgubili smo u finalu od Zaprešićkog Intera koji je vodio Ilija Lončarević i Inter Zaprešić nas je porazio u finalu kupa. Možete se misliti, Dinamo 5. u prvom hrvatskom prvenstvu u Slobodnoj Hrvatskoj i poraženi u finalu kupa od Diva i Zaprešića. Ja nisam to tada mogao gledat. Ja sam napravio puč i doveo sam legendarnog Čiru Blaževića u Dinamo. Odmah sljedeće godine smo bili prvaci. Sjećam se, jedno večer smo gospodin Blažević i ja sjedili u hotelu I u Zagrebu, tamo blizu rotora na ulazu u Zagreb. Prišao je policajac i rekao: gospodin Blažević, Čiro je rekao da izvolite, kaže, predsjednik Tuđman je rekao da odmah dođete k njemu u predsjedničke dvore. Čiro i ja smo sjeli u auto, u pratnji policije, došli u predsjedničke dvore, gdje je predsjednik Tuđman rekao Blaževiću: gospodine Blaževiću, vi morate kupiti Dinamo. Nije se sa predsjednikom pregovaralo. Blažević i ja smo izašli od predsjednika. Čiro me je pitao: sine, šta to znači privatizacija? Ja sam mu rekao: šefe, budi bez brige, znam ja šta je privatizacija, imam ja ljude koji će to napraviti. To su bili čuveni profesor Parać, profesor sa pravnog fakulteta, i čuveni profesor sa ekonomskog fakulteta, profesor Jozo Previšić. I tada smo mi unijeli vlastiti kapital i osovili Dinamo na noge, koji je od kluba koji je bio u prvom hrvatskom prvenstvu 5. i ispao u finalu od Intera Zaprešića, počeo je rast od Dinama. To je bila prva velika strahovita kriza, sportska i financijska Dinama.
u kojoj sam ja bio jedan od ljudi koji je svojim ugledom, svojim novcem i svojim poslovima dizao Dinamo iz pepela. Vi znate da je predsjednik Tuđman želio da naš klub se ne zove Dinamo. Neću objašnjavati zašto je on to želio, neću tumačiti Tuđmana, neka ga tumači povijest i njegovi potezi i press clipping. Ja mu se divim, ja ga razumijem i danas. I želio je iznad svega da tada Hrvatska država se putem sportaša promovira diljem svijeta, jer ovi prostori su bili potpuno blokirani i nitko na svijetu nije znao šta je to Hrvatska. Ja kad sam putovao u to vrijeme po svijetu, onda ne bi mogao objasniti gdje je Hrvatska Amerikancima ili nekim drugim nacijama gdje sam bio, onda bi nekako došli do Šukera i onda kažu, Šuker, sad znamo gdje je, ne? Ja se nisam slagao sa predsjednikom Tuđmanom, ne zato što on nije bio u pravu. Ja mislim da je Tuđman bio u pravu. I da je nije bilo manipulacije, bio sam svjedok na stadionu kad su tisuće grla izvikivali građanski, građanski, građanski. Navijači Dinama su tražili da se Dinamo zove građanski. Ali onda su se upleli političari, klasična priča, i podijelili se čiji je stric ovo, čiji je teta Kona i čiji je ujak ovaj, i onda se ona inačica složila, nisu se mogli dogovoriti da li je građanski ili Hašk, pa je nastao Hašk građanski. Kako to narod nije prihvatio, onda je Tuđman naredio da to bude Croatia i želio se pod imenom Croatia da se pronosi slava Hrvatske države i da se skrene svjetska pozornost kroz rezultate Croatie. Međutim, ja sam uvažavao glas navijača i radi povijesne istine, ja sam sve organizirao i stvorio klimu uz pomoć tada jednog, još uvijek jednog uglednog Zagrepčana i gospodina poduzetnika, gospodina Šelendića, bivšeg predsjednika Dinama, da se razumijemo, bez njega to ne bi moglo ići, gospodina Canjuge, jer on je bio formalno predsjednik kluba. I Canjuga i ja smo napravili to da se vrati ime Dinamo, a samo formalno, jer je bio tu u klubu, i jer smo mi rekli, idi Zeko, ti napravi, Zeko je to otišao i objavio navijačima. Iako prava istina, povratak imena Dinama isključivo je napravio Zdravko Mamić, a formalno odradio predsjednik kluba tadašnji Zlatko Canjuga. Inače, da vam kažem još nešto o tim falsifikatima. Ja sam sa grupom Bad Blue Boysa, od kojih je bio jedan legendarni Macko Goran Kovač, još za pune Tuđmanove snage, znači to je bilo negdje 93. 94. godine, na ulazu u Maksimirski stadion podigao spomenik Dinamovim navijačima poginulim u Domovinskom ratu. Možete si misliti tu drskost da pored Tuđmana, koji nije htio čuti riječ Dinamo, koji je bio apsolutno gospodar svega, ja sam se drznuo sa nekoliko Bad Bull Boysa da smo napravili spomenik Dinamovim navijačima. Zašto vam to sve pričam? Pa da bi razumili taj moj životni put i sve ono što je uslijedilo dalje. Jer ja nisam netko ko je pao s Marsa. Ja sam došao kao dječak od 11,5 godina i imao svoje neke puteve, neke aktivnosti. I vidite i u ovome što sam do sad pričao, da se klasično na ovim prostorima radi stalno o lažima i manipulacijama. Jer ja sam jedan od osnivača Bad Blue Boysa. Ja sam jedan od vođa tih Bad Blue Boysa. Ja sam taj koji je vratio ime Dinamo. I ja sam taj koji sam se uvijek pojavljivao u najvećim krizama na Dinama. Sad sam rekao 92. kad smo privatizirali Dinamo. I sam otišao
iz Dinama 94. godine u 10. mjesecu, iz Dinama svojom voljom, jer su mi nisu dali da objavim, da na utakmici Dinamo Auxerre pustim himnu Dinamovu koju sam običao noć uoči utakmice na Radio Ciboni. Jer su doušnici to dojavili Čiri, Čiro Tuđmanu, i bilo je to spriječeno da se svira Dinamova himna. A ja sam onda održao preskonferenciju kao danas i rekao ja odlazim iz Dinama. To je isto kao da vi date ostavku na svoje vlastite stanove i kuće. Jer ja sam tada bio suvlasnik Dinama. Ja sam dao svoje pare s kojima se Dinamo spašavao i bio sam suvlasnik Dinama zajedno sa Čirom Blaževićem. I tako prolaze godine. Dolazi 2000. godina. 2000. godine Dinamo se raspada. Dinamo ne postoji osim ime i prezime. Dinamo je klub koji je dužan nekoliko stotina miliona kuna državi. Dinamo je dužan igračima. Igrači odlaze sa slobodnim papirima. Dinamo ostaje bez jednog igrača. Bez jednog igrača. Dinamo ostaje sa stotinu sudskih tužbi. Znate, Prosinečki, Cvitanović, Jurić, Ladić, Jeličić i etc., etc., etc. Dinamo ne postoji. Ja izvodim puč, mičem Sanjugu i druge koji su tada bili u klubu, Čiru Blaževića, Mirka Novosela, svi koji su tada bili u izvršnom odboru i tako dalje, i počinje oporavak Dinama. Opet smo odmah prvi. Jer ja ne znam ništa drugo biti nego prvi. Kupujem tada Balabana, Olića, ovoga, onoga i tako druge igrače, i Dinamo je odmah prvi. I dovodim tada u klub sa još drugim dobrim ljudima, u klub najvećeg heroja svih vremena Dinama, koji se zove Mirko Barišić, koji je na sreću i danas predsjednik građanskog nogometnog kluba Dinamo. Zašto takvi hvalospjevi, zašto baš tom čovjeku? Pa zato jer je 2000. godine od Dinama, oprosti mi Bože, i Bog dragi digao ruke. Klub nema igrača, dužan stotine miliona kuna, 120 sudskih tužbi, i taj čovjek koji je najveća moralna vertikala u Hrvatskoj ikada, kao predsjednik uprave Siemensa, prihvaća poziciju predsjednika Dinama i upumpava nemilice novac Siemensa u oporavak Dinama. A ja mu kažem, predsjedniče, nemojte mene uzeti u izvršni odbor, iako me on imao na cedulji da će me pročitati svoju vladu, da ne kažu da sam se ja borio za vas zato da bi ja bio u toj vladi. I predsjednik pročita izvršni odbor bez mene, na moj zahtjev, iako sam ga ja doveo, i klub vode gospodin Barišić, Čiro Blažević kao trener i legenda Dinama Velimir Zajc kao sportski direktor. Međutim, Dinamo je toliko dužan, Dinamo je toliko neredu, da gospodin Barišić 2002. godine moli mene da dođem u Dinamo i da preuzmem funkciju izvršnog dopredsjednika. Jer nema spasa klubu. Ne mogu ga spasiti ni on, ni Zajec, ni Čiro Blažević. Opet treba budala Zdravko Mamić i on mene zove da ja dođem u Dinamo. Dve stvari. Ja sam od 99. godine vlasnik u tom trenutku najjače menadžerske agencije u Europi. Imam
100 mladih igrača. 100. Imam agenciju, imam trenere, imam psihologe, imam nutricioniste, imam učitelje stranih jezika, imam trenere za individualni rad, za fizički rad. To nema ni jedan klub. I 100 igrača. Od Modrića, Eduarda de Silve, Čorluke, Lovrena, ovog onoga, ne znam koga sve. I zove me Barišić u Dinamo. A ja, točno 2001. samo na jednom poslu dobivam cirka 8-9 miliona maraka od transfera Balabana u inozemstvo. Nisam u Dinamo. Ja sam menadžer. Rekao bi Čiro Blažević, kaš, sine, kaš. Ja dobivam kaša, keša. Dobivam 8-9 miliona maraka tadašnjih na svoj privatni račun. Nikad nitko nije platio na taj iznos koji sam ja dobio ili Balaban koji je dobio, nitko nije platio lipu poreza. Jer je novac, kao što je uvijek bilo na ovim prostorima i u Hrvatskoj, uvijek je novac dolazio u inozemstvo. I tamo su igrači i klubovi se talili i tamo bi novac nestajao i niko ne bi plaćao porez, pa je tako bilo i slučaj sa transferom Balabana. I ja ovdje kažem, na Balabanov transfer nikad nitko nije platio lipu poreza, ni Balaban, ni ja, ni klub, ni nitko, jer jednostavno to nitko nije tražio i tako je to bilo vrijeme. I to je bilo nešto što je bilo normalno, jer je novac isplaćen u inozemstvu. I podlijegao bi u stvari nekoj drugoj državi gdje je to čin obavljen. Zašto to sve pričam? I ja cijelu agenciju, sve ljude i ti 100 igrača dajem Dinamu besplatno. A potrošio sam tih 8-9 miliona maraka i plus svu svoju imovinu i roditeljsku imovinu u te igrače, jer ti igrači su koštali cirka 100-200 hiljada maraka ulaganje u njih, što stipendije, što kupnja automobila, što treneri, što dodatni rad, što na ruke, što roditeljima, što kupnja stanova, što kupnja auta i tako dalje. I ja to sve grunem iz ljubavi prema Dinamo. U Dinamo sam formalno, međutim, Zeko i Čiro se usprotive mom dolasku u Dinamo, Zeko podnese ostavku, ode, a Čiru, Barišić i ja smijenimo. I ja dolazim u klub u 10. mjesecu ili 11. 2002. godine. Službeno. Ali u prvom mjesecu, već te godine, kad nisam u klubu ništa, ja Dinamo posuđujem svojih privatnih 82 miliona kuna. 82 miliona kuna ja posuđujem privatno sa svojih računa, posuđujem Dinamo. Jer Dinamo je blokiran. Dinamo je u stečaju. I Dinamo tada ima dva računa. Ima, posluje kao Dinamo dioničko društvo, DD, ŠDD, i Dinamo udruga građana. I Dinamo je u 100 i nešto tužbi. Dinamo je u nekoliko stotina miliona blokade od države na ime poreza i svega. I ja tada oživljavam klub i ušpricavam svoj vlastiti novac i uzimam novac od poslovne banke, konkretno Hypo banke, možda 20-30 miliona maraka i poslije eura, jer su tada i došli euri, i za te novce, jer Dinamo ne može dobiti felira, ne jedan euro, za tih 20 ili 25 miliona eura koje je Dinamo dobivao od banke, moja obitelj, moji tata i mama, moja bivša žena, moja sadašnja žena, moja braća, su davali svoju imovinu za kolaterale bankama kao garanciju da će Dinamo vratiti kredite. Jer Dinamo ne može dobiti euro, a moja obitelj može dobiti 100 miliona eura u kešu. I onda ja dolazim u tom 11. mjesecu 2002. i tada počinje
taj famozni stečaj Dinama, sportskog dioničkog društva, i nastavak Dinama poslovanje kao udruge građana. I tada smo Barišić i ja preko 100 milijuna maraka vratili duga za određenim trgovačkim društvima i nagodbama i tako dalje i tako dalje, da vas ne zamaram. I međutim, tada su nas naša legenda Robert Prosinečki i Igor Cvitanović, na sreću, poslije se pokazalo na sreću, oni su spasioci Dinama, ali oni su pokrenuli sudski postupak, pokrenuli su ovrhu, Dinamo je blokiran, i to je bio spas da je Dinamo dioničko društvo otišao u stečaj, a Dinamo je nastavio dalje poslovati kao udruga građana. I Dinamo nije otišao u stečaj zato što je bio dobar, nego zato što je bio u raspadu, što je bio dužan Bogu i vragu. I ja sam ga tada sa ljudima i upravom i suradnicima i sa predsjednikom Barišićem digao ne iz pepela, nego on nije postojao. Jer puno je lakše greenfield investiciju napraviti iz temelja nego naslijediti raspadnuto stanje. Mi smo prvo otišli u stečaj, a onda smo se dizali kroz novi subjekt. I to su bili zadnji trenuci kad je Hajduk 2003. i 2004. bio prvak države, a onda samo postoji jedan prvak države sljedeći 15 godina, to je Dinamo, s izuzetkom jedne godine Rijeke. I postoje ti velebni uspjesi Dinama u Europi i hrvatskog nogometa uopćenito u Europi, pa smo evo i 98. i 2008. jedan put treći u Francuskoj na svijetu, i sada 20 godina kasnije drugi na svijetu u Rusiji. Neću vas više zamarati, ne znam koliko vam je ovo interesantno, ali morao sam ovo reći za ove ljude i za ovu javnost koja to ne zna ili ne zna dovoljno. I da kažem navijačima Dinama i ljudima koji danas vode Dinamo, koji su ostali u Dinamo. Jer Dinamo je meni iznad života. Ja ih molim, prvo tehnički, da mi naprave jednu ljubav, da pozovu revizore u klub, a ima ih nekoliko revizijskih kuća s kojima Dinamo posluje, i da na današnji dan naprave inventuru, jer to bi bila najveća hvala braći Mamića. Jako je bitno da se zna u kojem trenutku smo mi otišli iz kluba, kakav smo klub ostavili, jer u ovoj diskvalifikaciji, u ovoj instrumentalizaciji, u ovoj obmani, gdje smo mi lopovi, gdje smo mi kriminalci, gdje smo mi presuđeni, a sve drugo, ono što je stvarno, govori drugačije, ja ih molim da naprave jedan zapisnik kakvo je stanje blagajne, a stanje blagajne je tako da Dinamo nije dužan ovom trenutku ni jedne lipe nitkome. Stanje rezultata je da je ovo jedna od najboljih sezona u povijesti Dinama, jer smo trenutno prvi na tablici, aktuelni smo u kupu u polufinalu i još smo živi u proljeće u 16. finala Europa lige, a momčad nam na Transfermarktu, iako je to neslužbeni sajt, vredi 110 milijuna eura, a ja kažem da Dinamo vredi danas 300 milijuna eura, zato što Dinamo ima najbolju školu u Europi ili jednu od najboljih škola u Europi. Evo, svjedoci smo i danas da je u Dinamo danas potpisao ugovor dečko koji je kapetan AC Milana, koji ima 15 godina, koji je talijanski reprezentativac i koji apsolutno se može usporediti sa trenutkom kad je u Dinamo došao Daniel Olmo. Prema tome, za Dinamo nema predaje, Dinamo ide napred, tamo postoje sposobni ljudi i oni neće posustati, oni će nastaviti tamo gdje sam ja stao. Međutim, moram upozoriti
I jako je važno, i molim sada javno te moje prijatelje koji su ostali u Dinamo, da radi poštenja, radi povijesne istine i činjenice, naprave zapisnik revizorski koji će pregledati nadzorni odbor i izvršni odbor i skupština kluba u kakvom stanju je ostao klub kad su braća Mamić otišli iz kluba. Ja želim da oni koji su ostali Dinamo unaprijede da ga naprave 3 puta veće ili 10 puta veće. Ja samo znam i obavještavam javnost da je moguće da Dinamo za 3 mjeseca ne postoji. Pa mnogi će reći, pa kako sad pričaš to, ostavljaš ga u najboljem stanju, a da za 3 mjeseca ne postoji. Pa ću pokušati to objasniti. Javni je podatak na stranicama Ministarstva financije, na stranicama FINE, financijske agencije, su rezultati Dinama, financijski, i svaka godina se predaje bilanca i ona je vidljiva. I vidljivo je da Dinamo godišnje troši cirka u prosjeku nekakvom 55 miliona eura. Svako će izračunati da je to mjesečno cirka 4,5-5 miliona eura. Znači, nema Dinamo niti jedan klub na svijetu 15 ili 55 miliona eura keša na računu. Dinamo se financira i osigurava likvidnost tekući temeljem bankovnih kredita, kao i cijeli svijet. I vraća bankovne kredite ili već ostvarenim transferima ili budućim prihodovima koji će se ostvariti transferima ili koji će se ostvariti igranje u nekom europskom natjecanju, da li to Liga prvaka ili Europa Liga. Prema tome, simuliramo situaciju. Jedna neriješena utakmica, ne daj Bože, Osijek završava u prvom mjestu, Dinamo završava u konferencijskoj lizi, nema prihoda od Lige prvaka, nema prihoda od Europe lige, koji je desetke puta i više veći nego ove konferencijske lige, nema imidža igrača Dinama koji su bili do sada, nema prodaje koja je bila do sada, 3 mjeseca se ne isplaćuju redovito plaće i klub ide u stečaj. Nema više komiteta, nema partije, nema gradonačelnika, nema predstečajnih nagodbi i neko će spasiti Dinamo. Dinamo u tom crnom scenariju završava u najnižem rangu takmičenja. Ja samo želim naglasiti da ostavljam Dinamo za koje svako dijete na svijetu zna, ostavljamo ga na 35. mjestu ljestvice UEFA-ine današnje po koeficijentu, a opasnost je da Dinamo za 3 mjeseca ili za nekoliko mjeseci ne postoji. Prema tome, tada ako se to desi, što ja ne želim, što ću ja sve učiniti, iako nisam u Dinamo, da se to ne dogodi, tada će odgovarati oni koji su ovo prouzročili. Jer u Dinamu 460 ljudi prima plaću. Čitao sam i redovito čitam ovdje bosansko-hercegovačke medije da bi bio upućen u situaciju, pa sam tako vidio da granična policija Bosne i Hercegovine prima 900 maraka plaću. Meni je žao zbog toga, to je teško, to nije dostojno života normalnog čovjeka. Građani ove zemlje teško žive, ali moram reći, evo, da moje tete čistačice u Dinamu imaju 2000 bosanskih maraka neto plaću. I moram reći, kad smo već kod plaća, da Dinamo uplaćuje više u hrvatski proračun za 1 godinu nego cijeli hrvatski sport zajedno u 5 godina. Da ponovim. Dinamo sam plaća u godinu dana poreza u gradski državni proračun koliko cjelokupni sport hrvatski zajedno, ne u godinu, nego u 5 godina. Kako sam ja bio sa mojim bratom na čelu izvršne piramide uz postojeću upravu, ja moram reći da smo bili na čelu piramide koja je u mandatu gospodina Barišića dovukla nešto manje od 1 milijardu eura iz Europe.
Znate, Evropa i svijet dolazi u Bosnu i Hercegovinu i u Hrvatsku da uzme naša javna poduzeća, da isisa novac iz naših banaka, da isisa naš novac kroz javna poduzeća. A ja sam otišao u tu Evropu i nakrcao Dinamo i nakrcao i hrvatski proračun. I ono što je svima poznato, da je Dinamo od 22 igrača koji su bili drugi na svijetu u Rusiji, bilo je 14 igrača koji su bili u Dinamo. Znači, milijardu eura, prijatelji dragi, smo moja uprava i ja u mom ovom drugom mandatu donesli u Dinamo. Milijardu eura. Vi znate šta Židovi koji su najveći biznismeni svijeta, koji su vladari svijeta, šta rade. Idu u mrtvačnice da dižu iz mrtvačnice mrtve ili u bolnice one koji su na samrti, da ih oživljavaju umjetnim disanjem da bi mogli raditi za njih i da bi mogli uplaćivati porez. A što je napravila moja država meni, mom bratu i Dinamu, da mi koji smo donesli milijardu eura, koji smo donesli takve povijesne uspjehe nogometne, da smo, evo, prognani, presuđeni i tako dalje i tako dalje. I da su ugrožena ozbiljna radna mjesta, da je ugrožen ozbiljan imidž i opstojnost ne samo Dinama, nego cjelokupnog hrvatskog nogometa, jer Dinamo je generator cijelog hrvatskog nogometa, pa evo, mi smo u ovom prelaznom roku potrošili preko 10 milijuna eura za igrače koji su ostali u matičnim klubovima, a ti klubovi su dobili novac, a ti igrači će tek igrati za Dinamo u sljedećoj sezoni. Prema tome pametnom dosta. Da taj novac nije upumpan u sustav Hrvatske nogometne lige, u Hrvatske nogometne klubove, ti klubovi ne bi već postojali. I koristim priliku da se zahvalim najvećem čovjeku mog života, gospodinu Barišiću, ne zato što je on meni dao jednu lipu ili zato što mi je držao lojtre u činjenju nečega, nego zato što mi je dao podršku i privilegiju da mogu služiti našem Dinamu zajedno sa njim i sa drugim ljudima. I što smo napravili o nečemu što će pisati i pričati generacije i generacije. Zahvalio bih se mojim suradnicima, prvenstveno predsjednici uprave Vlatki Peras, članovima uprave Amri Peternel, Krešimiru Antoliću, cijeloj, ja bih rekao, administraciji kluba sa računovodstvom, marketingom, PR-om. Nada se ljudima u omladinskoj školi, trenerima, analitičarima, trenerima s fizičku spremu, tetama spremačicama, tetama praljama, tetama čistačicama našeg stadiona, stričekima koji sa onim kosilicama, traktorima održavaju one divne terene, i Dinamovi tereni su jedni od najljepših u Europi. Nikad ih neću zaboraviti, nikad neću zaboraviti njihove poglede kad bi prolazio stadionom, poglede pune odobravanja, pune zahvalnosti za ono što im Dinamo čini, ne samo u egzistencijalnom smislu, nego što im Dinamo čini u smislu smisla života i radosti, jer su oni dio tog projekta. Zato u Dinamu nema važnih ili manje važnih, ponavljam još jedan put, od onoga stričeka koji u poluvremenu onaj busen trave vraća jer ga je nečija kopačka iskopala, do teta peglačica, teta pralja, omladinske škole, administracije, svima veliko hvala što sam imao privilegiju posljednjih 50 godina služiti i raditi u Dinamu. I čuvajte Dinamo, i naravno ovim putem bi se zahvalio svim članovima skupštine. Koji svim članovima izvršnog odbora, svim članovima nadzornog odbora, ukupno ih je u svakom trenutku 100.
jer nekad neko umire, neko nekad odlazi, podnosi ostavku ili iz nekog drugog razloga ne može biti član tog organa. Izmijenjalo se tu cirka u naše vrijeme i 200 i više ljudi. Svima im hvala što ni jednog trenutka nisu pokleknuli pred ovim zlodjelom koji su napravile pravosudne institucije Republike Hrvatske i što su sve odluke do sada donosili u korist kluba, a Boga mi stajali i za cijele uprave pa i za braće Mamić, jer znamo da je skupština kao vlasnik kluba odobrila sve poslove koje je ikada uprava napravila, ili mi okrivljenici ili osuđenici, da je odobrila naš rad uprave, da je donesla odluku da klub nije oštećen, da je donesla odluku da ne želi novac eventualni ukoliko presuda bude pravomoćna, i to je snaga Dinama. Zamislite tu snagu. Nećemo novac koji nije naš. Nećemo novac koji nije naš, a po presudi pravomoćnoj bi to trebao biti Dinamov novac. Pogledajte koji je to moral tih ljudi. To su sveučilišni profesori, to su doktori, to su inženjeri, to su predavači na fakultetima, to su bivše legende, to su zaposlenici Dinama, to su obrtnici, to su naši navijači. Jer Dinamo ima demokratski izbor svih tih organa. Jer u našoj skupštini, u našem statutu piše da se organi kluba, skupština, izvršni odbor, nadzorni odbor biraju iz članstva i da u svakom trenutku minimalno 10% članova skupštine mora biti iz redova povjerenika koji predstavljaju članstvo u ovom trenutku 13.000 članova Dinama. Prema tome, tih 10 povjerenika, odnosno 8, jer je 10%, 8 od 80, 10, 8 njih, su članovi skupštine i to uvijek oni sa najvećim brojem članova. Znači, svake godine se mijenjaju ti povjerenici koji predstavljaju članove i navijače u skupštini. Prema tome, naši navijači su itekako kroz svoje povjerenike zastupljeni organima upravljanje i laž je ovo što zli, zločisti ljudi koji žele Dinamo na koljenima kažu da je Dinamo nedemokratski, da je zatvoren i tako dalje. To je notorna laž. I svima onima kojim su to doprinijeli, političke opcije, pa onda mediji koji se svrstavaju uz političke opcije i tako dalje, koji su zdušno radili da se nitko, čak i kome bi palo na pamet, da ide u gradnju stadiona, da se ne drzne da ide u gradnju stadiona. I u Dinamu nema šanse još dugi, dugi niz godina da se stadion izgradi. To, dragi prijatelji, navijači, Dinamovci, to zaboravite. Ako nam nije dosta samo zadnjih 20 i nešto godina što je Barišić predsjednik, gdje smo tražili svašta, rekli smo, vratite nam zemljište i stadion u naše vlasništvo, jer ste nam ga i oteli. Vi ste nam ga oteli 92. To je bilo Dinamo vlasništvo, to su časne sestre i fratri poklonili Dinamo. To je Dinamovo gruntovno i danas kad ja s vama razgovaram, još nije preneseno na grad, to je još knjiženo na Dinamo. Vratite nam i prestaće te laži i obmane kako se novcem poreskih obveznika građana grada Zagreba financira Dinamo. Pa to je laž. To je lopovluk. Grad isključivo brine o svojoj imovini, a njegova imovina je taj gradski stadion. Dinamo je protečni bojler preko kojeg ide taj novac za održavanje gradskog stadiona. Jer Dinamovi zaposlenici i sa Dinamovim dodatnim novcem se održava tuđa imovina, to je gradska imovina. Jer to što grad daje Dinamu za održavanje vlastite imovine nije dovoljno za održavanje gradske imovine. Nego je Dinamo samo u zadnje vrijeme, u zadnjih 6 mjeseci 15 miliona kuna, 2 miliona eura uložio u tu imovinu, a prije toga je uložio preko 15 miliona eura da bi taj stadion koliko toliko funkcionalno i estetski izgledao da možemo igrati uopće evropska takmičenja. Prema tome, vratite nam stadion
I nikad više grad Zagreb neće morat niti građani grada Zagreba uložiti 1 euro. Ako nećete vratiti Dinamo u njegovu imovinu, što bi bilo pravično, zašto bi, šta će gradu, pa Dinamo je gradski. Šta će gradu imovina stadion i da o njoj mora brinuti i da mora trošiti novce. Koja bi to budala napravila? Rekli bi, vi Dinamovci, evo vam stadion, radite s njim šta hoćete. I vi ga održavajte, vi na njemu igrajte, vi ga iznajmljujte, vi ga dajte reprezentaciji, vi ga dajte Lokomotivi ili prije NK Zagrebu ili nekom drugom prvoligašu Dragovoljcu i nek igraju na tom stadionu. Igrajte se vi, to je privatni biznis, privatna zabava, nećemo mi stadion, izvolite si sami napraviti stadion. Druga mogućnost, nećete vratiti zemljište, dajte nam pravo korištenja. Opet za grada nema ništa, grad ne mora uložiti ništa, Dinamo će sam sagraditi stadion. Nećete ni to. Dajte nam koncesiju. Kao što je recimo Rijeka grad dala Rijeci ili Split grad dao Hajduku. Dajte nam koncesiju, dajte nam pravo građenja. Mi ćemo sami izgraditi. Ja vam uvjeravam da bi Dinamo od danas kad ja govorim na press konferenciji u roku 3 godine napravio stadion vlastitim sredstvima. Ali oni neće, ni jednu od tih radnji, neće da naprave i da brinu u svojoj imovini, ne daju nama natrag naš stadion, ne daju nama pravo korištenja, ne daju nama koncesiju, jer mi bi izgradili stadion i pokazali da smo sposobni, kao što smo sposobni ovo što smo napravili u hrvatskom nogometu i svjetskom nogometu, i oni bi bili sramota. Pazite vi, znači oni neće da naprave, a nama ne daju. I to je istina. Čisto da razumijemo, a ja sam, dragi prijatelji, bio u filmu već sa svojim suradnicima. U filmu, ja nisam bio u filmu 16. ožujka na današnji dan. Ja sam živio u futuru. Ja sam Zdravko Mamić, kojeg vi samo slučajno danas vidite ovdje. Ja sam u 2024. godini. A znate zašto sam u 2024. godini? Za razliku od nekih medija koji nemaju pravu informaciju ili su zlonamjerni, pa su likovali i rekli da ta jedna grozna UEFA mijenja sustav natjecanja, pa su citirali Anjelija, predsjednika Juventusa i koji je predsjednik Europske klubske asocijacije, koji je rekao da su blizu dogovora, da su postigli dogovor sa klubovima i da će se u 4. mjesecu na kongresu UEFA donesti odluka o osnivanju Super Lige prvaka, ili već kako će se zvati, novog formata Lige prvaka, koji je odgovor na ideju bogatih svijeta koji su htjeli napraviti svoju Super Ligu, svoju NBA nogometnu ligu. Pa je UEFA išla u reviziju natjecanja Lige prvaka, pa će tako u buduće biti 36 klubova. Do sad je to bilo 32 kluba. Tako da za klubove poput Dinama ostaje onaj put da 4 kluba se mogu kvalificirati u Ligu prvaka kroz ligu klubova koji su prvi u svojim zemljama, a nisu oni koji su pozvani iz Liga petica. Pa su 4 kluba, uključujući Dinamo, često mogli doći u Ligu prvaka. Nego su još 2 mjesta omogućili više, od kojih jedno mjesto direktno za klub koji je najbolji u tom trenutku po koeficijentu klubova koji nemaju pozivnicu ovih klubova iz Lige prvaka. A to je na današnji dan Dinamo. Znači da je danas ta Liga prvaka, Dinamo bi bio direktno sudionik bez ikakvih kvalifikacija u grupnom natjecanju Lige prvaka, a u toj Ligi prvaka će takav besramno veliki novac biti. Jer će se između ostaloga igrati liga između klubova gdje će svakom klubu biti zagarantirano minimalno 10 utakmica. 5 u Zagrebu, 5 u gostima. A onda dalje će prvih 8 ići u 16. finala, a klubovi koji će biti na tablici između 9. i 24. pozicije još dodatno igraju 2 utakmice do kvalifikacija za eventualni odlazak u 16. Zamislite koji je to broj utakmica i kakav je to besraman prihod za klubove poput Dinama
Pa izgradili bi stadion, tri stadiona bi izgradili lijevom rukom. A nagrada će biti zastrašujuća. Pa da vam kažem tako jedan detalj, da sam ja i vukao te poteze i da sam ja zajedno sa upravom i kupovao i investirao u ovo COVID vrijeme, najveće svjetske ekonomske krize, najveće pandemijske krize svijeta, smo mi investirali 10 miliona i više keša i kupili najnadarenije mlade igrače koji želimo vidjeti u tom periodu gdje ih spremamo za tu Superligu. Pa to su vizionari. Pa to su vizionari. Jer da ih sad nismo kupili, a oni i dalje igraju u svojim klubovima, oni bi otišli u inozemstvo za te iste iznose ili veće iznose i Dinamo ne bi imao otkud imati igrača za tu buduću svoju viziju. Ne možeš ih dovoljno sam proizvesti. Moraš se nadopuniti sa najboljim hrvatskim igračima, pa ni to nije dovoljno, nego se moraš napuniti za još s nekim inostranim igračima koji žele uopće doći u Hrvatsku i igrati nogomet. I sad zamislite, ja sam u 2024. A ti pokvareni, nepismeni suci, karcinom hrvatskog društva, ljudi nepravde, nego ljudi kriminalci, ljudi nepravde, koji imaju ime i prezime, o tom ćemo malo kasnije, oni donose ovakve odluke. Ugrožavaju, rade nepravdu, rade oružanu pljačku državnog proračuna jer neće biti uplata u državni proračun poreza. Dinamo i zaposlenici će možda ostati bez posla. Dinamo i hrvatski nogomet će možda ostati bez prihoda od inozemstva. Pa opet neće biti radnih mjesta, neće biti i reprezentacije na svjetskom prvenstvu. Pogledajte što oni rade hrvatskoj državi. Da građani hrvatske države iznesu nekakav zastavu ili neki rekvizit hrvatske državnosti i da s njima maše. Jer od domovinskog rata smo napravili da on nije postojao, da je on građanski. A kad slavimo dan državnosti, više ni ne znamo kad ga slavimo. Znate da smo imali dva datuma za koje se naše društvo zalagalo, pa više ne znamo je li to 35. je li to neki drugi datum. Jedni su za jedno, jedni za drugi. I vi u cijelom Zagrebu ne možete vidjeti tri zastave kad se slavi dan državnosti. E sad još ukinimo i nogomet, a to su htjeli, to su htjeli i kako su htjeli, pa ću samo podsjetiti da kad na vlast dolazi Ivo Josipović, koji je inače profesor, čovjek kompozitor, svira klavir, čovjek kao predsjednik države odlazi u Ameriku i tamo kaže medijima, tamo u Hrvatskoj u nogometu ima neka mala mafija. I svi se po Hrvatskoj sudaraju s glavama, što to znači, što to poručuje predsjednik države Ivo Josipović, da je u hrvatskom nogometu mala mafija. Čovjek niđe veze, nikada niko nije vidio na nogometne utakmice. Međutim, dolazi nakon par dana ili par mjeseci njegovi jarani, predvođeni ministrom Jovanović, koji kaže idemo to operacionalizirati u akciju i sušit ćemo močvar. A onda se tu priključuju svi drugi, pa tako ministar unutarnjih poslova u dva mandata SDP-ove vlade. A kad SDP-ova vlada nije na vlasti, onda je predsjednik saborskog odbora za unutarnju politiku, pazite, 20 godina, znači Ostojić na čelu najvažnijih institucija. Ako nije ministar unutarnjih poslova, onda je predsjednik odbora za unutarnju politiku. Možete si misliti koja je njegova moć i kontrola. A on je direktni crtač svastike na Poljudu. On je taj koji je crtao zajedno sa ljudima i naređivao to da bi se diskriminirala hrvatska država, da bi se diskriminirala hrvatska nogometna reprezentacija, hrvatski nogomet i da bi nas se izbacilo sa europske i svjetske pozornice. Zamislite optužiti svoj narod da je fašistički narod. Šta će ljudi napraviti za svoje jeftine političke poene? Pa šta je onda presuda ovakva za Zdravka Mamića ili za braću Mamića? Mi smo sve to zaboravili. Mi smo zaboravili da
prije nego što je Hrvatska kulminirala i bila druga na svijetu u Rusiji, da Hrvatska u tom trenutku, u dvije godine kvalifikacija za to odlazak na svjetsko prvenstvo u Rusiji, nije ni jednu utakmicu odigrala u Hrvatsku pred vlastitim navijačima. Stalno smo igrali bez gledatelja po kazni UEFA. Jer su navijači radili nered, jer je bilo da Bog da sve izgubili i prekidi utakmica hrvatske reprezentacije u Italiji, u Europskom prvenstvu u Francuskoj itd. itd. Ja sam to branio. Ja i moji prijatelji smo to branili. I napravili od Hrvatske viceprvaka svijeta i od Dinama stroj o kojem priča cijela Europa i cijeli svijet. To je moje djelo i mojih prijatelja i to je moj dar u sve Daliće, Modriće i druge hrvatskom državi i hrvatskim građanima. Hrvatska država im je dala da smo kapetana Modrića i Lovrena sudili i progonili i žive htjeli prije svjetskog prvenstva u zemlju zabit. I Hrvatska država im nije izgradila kvadrat infrastrukture nogometne. Ali se diči njihovim uspjesima i ubire poreze od onoga što stvara nogometna industrija u Hrvata. Ja bih mogao ovako satima pričati, ali mislim da nema smisla. Nemojte mi zamiriti, jer mnogi od vas se prvi put susreću s menom ili rijetko. Morate znati moj životni put da bi neke stvari razumjeli. Dolazimo do jučerašnjeg dana, do ove sramotne presude koju je donesla najveća institucija u Hrvata, pravosudna, a to je Vrhovni sud Republike Hrvatske. I ti ljudi koji su to donesli sigurno će biti upisani u povijest naraštaja koji su ostali ili koji će ostati za njih kao krvnici, kao zločinci, kao i oni koji su sudili Stepinca ili oni koji su sudili i onako nemilice mlatili nemilosrdno po tijelu našega Isusa. Puno je u povijesti političkih suđenja, puno je u povijesti montiranih procesa i ovaj je jedan takav. Oni koji ne znaju, ponovit ću samo da moj brat i ja i ostali nismo presuđeni ni za jednu kunu utaje poreza. To je jako važno. Državni proračun Republike Hrvatske nije oštećen niti za jednu kunu. To u presudi nigdje ne piše, moram to naglasiti iz razloga jer je u optužnom prijedlogu, u optužnici bilo pisalo da je nastala šteta od 12 milijuna kuna za državni proračun, međutim, tijekom sudskog postupka se to utvrdilo da nema ni jedne kune utaje poreza. Također nema ni jednog eura pranja novca, niti ima štete za državni proračun, a Dinamo, za kojeg se tvrdi da je oštećen, njihovi svi organi, skupština, izvršni odbor i nadzorni odbor kažu ne, mi nismo oštećeni, mi stojimo iza odluka koje se pokušavaju inkriminirati i ne tražimo nikakvo obeštećenje. E sad, kaže se da sam ja iznio novac preko, iznio naovlašteno novac iz Dinama. Da li ima netko ovdje od vas tu stotinu koji vas ima da sam ja preko njegovog računa iznio novac iz Dinama? Naravno da nema. Da li sam ga iznio preko goluba na granu? Naravno da nisam. Golub ne može nositi to. Možda neki golub pismonoša dobro istreniran, možda bi se moglo koja ona plavojka ona od 500 eura za nogu zavezati. Ali ne može golub nositi tolike novce. Znači, ja sam novce, ako ćemo onako kako je postavljena optužnica i presuda, neovlašteno iznio iz Dinama preko poznatih ljudi koji se zovu Luka Modrić i Dejan Lovren, koji su za tu priliku otvorili račune u poslovnim bankama Hrvatske i koji su na svoje vlastite račune primili te iznose
koji se stavljaju meni u presudi. Pouzdano znam da jedan od njih, konkretno Luka Modrić, i danas ima nekoliko miliona eura na tom računu koje je podijelio sa mnom temeljem privatnog ugovora koji sam ja imao investitor u Luku Modrića dok ja nisam došao u Dinamo. Znači, jedno je pravni odnos koji su imali Luka Modrić i Dinamo kao igrač i poslodavac, a drugo je ja kao investitor u mlade igrače, privatni ugovor ovjeren kod bilježnika između mene i tada malodobnog Luke Modrića, jer sam ja njega uzeo kao izbjeglicu sa 14 godina. I temeljem tog privatnog ugovora koji smo imali Modrić i ja, Modrić i ja smo se sastali i potpisali sporazum o podjeli novca koje je Dinamo isplatio na Modrićev račun. I Modrić je digao taj novac i isplatio mojim članovima obitelji. Ostalo je zadržao za sebe. Naravno da novac koji je dobio Lovren, prvi put u povijesti, i zato sam pričao, da na novac koji sam ja dobio od Balabana, ili koji je dobio Balaban, a rekao sam na sudu i predočio još stotine ugovora od Bišćana, Šokote, Marića, Šimića, Viduke, Tomasa i drugih stotinu igrača, priložio sam ugovore gdje su svi imali podjelu transfera između igrača i Dinama. Nikad ni jedan igrač u povijesti nije platio ni jednu lipu poreza u Hrvatskoj. Svi su dobili novac u inozemstvu. Nikad nitko nije platio lipu jednu ni u jednoj državi Europe, niti je platio u matičnoj državi Hrvatskoj. Jedini u povijesti čovječanstva koji je platio Hrvatskoj državi je Dinamo na onaj novac koji je primio Luka Modrić i Lovren. I ovog trenutka, ako braća Mamić moraju vratiti novac, onda ga mora vratiti državni proračun, onda ga mora vratiti Lovren i Luka Modrić. Inače, da ne bi bilo zabune, ja Luki Modriću i Dejanu Lovrenu želim isto što i mojim kćerima i mojoj unučari. Ja ne likujem i ja sam sretan da su oni van svega toga i da nemaju nikakvih problema. Ali, brate, ako ćemo pošteno i istinu, pa oni su suučesnici. Novac je kod njih. Novac je u državnom proračunu. Oni su došli na sud i rekli da mi smo potpisali te ugovore, mi smo potpisali te anekse, da mi smo došli u banku, podignuli novac. Pa ili smo zajedno u dijelu ili nitko nije u dijelu. Ja ne znam kako vi to ne možete shvatiti, kako vi to ne možete napisati. Ne, možda vi prisutni. Ali kakva tu treba pamet, kakva tu treba znanost da vi to možete napisati? To je nemoguće, to je nemoguće. Kako je moguće da 93 svjedoka tužiteljstva koji su došli u Osijek, svih 93 svjedoče u korist braće Mamića? A oni su svjedoci tužiteljstva. Moj svjedok nije bio ni jedan. Svih 93 svjedoka, prijatelji, gospodo, javnošću, građani, je svjedočilo u korist braće Mamića. Što sud napravi? Sud za vrijeme suđenja, odnosno državno odvjetništvo, kad je vidjelo šta su svjedočili Modrić, Lovren i ostali, i kad vide da pada sve u vodu, putem svoje tvrtke kćeri Županijskog državnog odvjetništva u Osijeku podigne optužnicu protiv Lovrena i Modrića za lažno svjedočenje. Pa ovdje sam vidio negdje akademika i jednog od najvećih živućih odvjetnika u povijesti ovih prostora, gospodina akademika Josipa Muselimovića. I čitam njegove kolumne, jer crpim i njegovo znanje, i njegov um, i bistrinu, pa je tako napisao i jednu kolumnu posvećenu tom mom pravosudnom procesu, koji je rekao da je to pravosudni sataraš. Neću citirati sve ostalo što je napisao, kolumna je cijela stranica, ali je čovjek imao potrebu da se osvrne na taj pravosudni slučaj i da ga on opiše kao pravnik i kao čovjek iskustva i čovjek akademik i ugledna osoba. Inače, crpim i njegove citate, jer uvijek je potkrepljeno i životom i citatom čuvenog pjesnika Ive Andrića,
Pa evo i ja ću iskoristiti jedan citat, uvaženi akademiče i svi ostali, svuda po svijetu ima budala, ali izgleda da je kod nas centrala. Ivo Andrić. Evo vidite da ja ne gubim vrijeme, da se ja obogaćujem kroz čitanje kolumni akademika i drugih pametnih ljudi i vas novinara koji opisujete događaje u Bosni i Hercegovini. I oni podižu, znači, optužnicu protiv njih za lažno svjedočenje, a to je jedino da sud može konstatirati, zato i postoji suđenje koji će reći da li su to lažni svjedoci, da li su ovakvi, da li su onakvi, i zato postoji sud, a ne da se za vreme suđenja drugo tijelo za vreme suđenja vrši pritisak da su to lažni svjedoci, time se vrši pritisak i na ostale svjedoke u procesu i tako dalje. Mislim da je sve, da je sve jednostavno. Ali da bude gore ili bolje ili smješnije, odvjetnici Luke Modrića i Lovrena traže da se njihovo suđenje prebaci iz Osijeka u Zagreb. I gle, Vrhovni sud prebacuje predmet u Zagreb. Što se događa u predmetu u Zagrebu? Pravomoćna presuda u kojima su Lovren i Modrić oslobođeni krivokletstva, mogućega, ne proglašava ih se krivokletnicima i lažovima. I sada imate da su oni govorili istinu, a sudac u obrazloženju presude u dvije rečenice kaže da su Modrić i Lovren lažni svjedoci, da je Modrićeva punica šefica računovodstva isto lažni svjedok, a da su Barišić i svi drugi svjedoci, izvršni odbor, uprava, računovodstvo, knjigovodstvo, nevjerodostojni svjedoci. Pa jeste čuli vi kada tu takvu presudu da su oni koji iskazuju suprotno od želje državnog odvjetništva i želje suda, da ih se proglašava lažnim svjedocima i da ih se progoni ili nevjerodostojnim svjedocima, bez ikakvog obrazloženja. Tu nema obrane. Jesam li ja tužan? Nisam. Jesam li ja šokiran? Nisam. Pa protiv toga nema obrane. Ja ću to reći radi javnosti, radi Dinama, radi budućnosti naše djece, našeg potomstva. Da se ljudi zapitaju u drugim stvarima, u privatizacijama, predstečajnim nagodbama, pljačkama, bankama, autocestama, inama, ne inama, vodama, hepovima i tako dalje, gdje se pljačkaju građani. Ja to radi toga govorim, da građani vide ko odlučuje nama i ko vodi država. Jer mi se svi možemo smijati i šprdat dok mečka ne zaigra pred našim vratima. Ja ne bi preporučio ljudima da ovako pasivno gledaju, da ostaju bez posla, da stenju pod ovrhama, da kopaju po kantama za smeće, da su plaće radnika za nedostojan život ljudskog života. Ako je to, građani, vaš izbor, ako je to vaša budućnost, ako je to budućnost vaše djece, vaše unučadi, žao mi je. Ja mislim da trebamo se boriti, da se ne smijemo predati i da trebamo reći tim ljudima dosta. Trebamo reći ljudima dosta koji se zovu Đuro Sessa, predsjednik Vrhovnog suda Republike Hrvatske. Ne postoji institucije u Hrvatskoj i Europi u kojoj Đuro Sessa nije predsjednik. Čuli ste, Europe. Čovjek kleptoman, kriminalac, varalica, zlotvor, čovjek koji odlučuje
o pravu u jednoj suverenoj državi Republike Hrvatske. Rečite sada, opet neki Mamićev šou, opet neka kleveta. Nije, gospoda, istinu govorim. Rekao sam pred vama i vašim kolegama već dva puta, bilo isto ovako, 30-50 kamera. Rekao sam i još jedan put ponavljam, da sam spreman u svakom trenutku se staviti na dispoziciju državnom odvjetništvu i USKOK-u i svim institucijama Republike Hrvatske da dokažem da je Đuro Sessa kriminalac i da sam mu ja osobno kao predsjedniku suda donosio novac u kancelariju kao predsjedniku suda. Da bi mijenjao već donesene presude ili da bi utjecao na sudske postupke u toku, pa ću podsjetiti samo javnost, samo jedna mala bombica da bacim, čuveno smjenjivanje u dva predmeta suca Ježeka na Građanskom općinskom sudu u Zagrebu, koji je bilo obrazloženje Sese da previše brzo zakazuje raspravu i da je previše revnosan u obavljanju zadatka i da time ugrožava pravičnost postupka. A ostalo sada neka se time pozavi državno odvjetništvo i SOA i svi ostale službe. A ja sam spreman surađivati u dokazivanju da je to kriminalac, zlotvor i sakupljač novca, građanima otimač novca, koji je zaraza kolara hrvatskog pravosuđa, hobotnica, vrh hobotnice, a vidimo da 6 mjeseci, pazite paradoksa, premijer hrvatske vlade i pozicija u Hrvatskoj, uključujući i kompletnu oporbu, ne zato što oni misle da je Sessa čist i da je častan, svi brane proceduru, a kroz proceduru brane i izbor Sese za reizbor za novog suca Vrhovnog suda. A predsjednik Milanović, znajući i artikulirajući ko je Sessa, kaže, pa tog kriminalca ja nikad moja usta ne mogu izgovoriti i predložiti ga za predsjednika suda. Jer Milanović očito zna kao pravnik i sa svojim savjetnicima i sa šefom kabineta Orsatom Miljenićom, koji je bio bivši ministar pravosuđa, jedan ugledni pravnik, jedna moralna osoba, zna da mora nešto napraviti. I sada hoće iskoristiti svoje ustavno pravo da nametne jednog časnog kandidata. Jer za gospođu Đurđević sigurno niko neće reći da je kriminalka i da je lopov. Nego će reći da je jedan od većih moralnih autoriteta ne samo u Hrvatskoj, nego u Europi. I sad pogledajte s čim se Hrvatska suočava i šta gutaju hrvatski građani već desetljećima, a poglavito u zadnjih 6 mjeseci, kakvim sredstvima, kakvim podvalama se oni se igraju za sudbinu Hrvatske države, hoće li lopov Đuro Sessa biti predsjednik Vrhovnog suda najveće institucije ili neće. Pa sramite se, gospoda. Sramite se koji svi sudjelujete i podržavate takvo stanje. Da li ćemo podržavati ljude, a jedan od njih se zove Zvonko Vekić, sudac Županijskog suda u Osijeku, koji je bio čovjek koji se meni približio prije mog uopće bilo kojeg postupka u Osijeku i koji je bio najbolji prijatelj svakodnevno, bio više nego njihove vlastite žene i djeca s njima, sa predsjednikom prvog mog vijeća, gospodinom Krušlinom. Svaki dan su se ubijali u hrani i u alkoholu od jutra do sutra. Pa osim toga što su od mene tražili novac i ukupno sam mu ja dao preko 500.000 eura. I imam za to dokaze. Koje je on trebao podijeliti sa sucem Krušlinom i sa sucem Antom Kvesićem, koji je bio član vijeća u drugom ovom predmetu koji se vodi sad u Osijeku. Vekić je bio predsjednik vijeća, a Ante Kvesić
član vijeća, koji su meni potvrdili ovu drugu optužnicu i drugima. Znači, čovjek je uzimao uredno novac od mene, reketario me, tražio od mene da ga postavim na mjesto predsjednika suda u Osijeku, jer je tada bio raspisan natječaj za izbor predsjednika suda u Osijeku, pa ću nešto o tome reći. I čovjeka koji je sa svojom prijateljicom i prijateljičinom kćeri 2017. godine proveo 7 dana s menom u Dubaju čekajući novu godinu. Znači, ima prezime, zove se Zvonko Vekić. Sudac je Županijskog suda u Osijeku. Predsjednik je vijeća koje je meni potvrdilo drugu optužnicu, kojem sam ja dao preko 500.000 eura u novcu za suce Krušlina i za suca Antu Kvesića, koji je bio u mojoj kući sa svojom prijateljicom na Tuškancu, koji je bio zajedno sa nekim drugim sucima 6 puta kod mene u Bosni i Hercegovini. 4 puta u mjestu Šije, 10 km ispred Doboje, kad se ide od Zenice prema Doboju, 10 km s lijeve strane mjesto Šije, restoran se zove Ribarska kuća ili koliba, pardon. Zašto ja sve imam svjedoke? I jedan put kad je bio opet sa tom prijateljicom kod mene u Banja Luci, u restoranu Mala stanica ili Stara stanica. Ako ima neko ko zna u Banja Luci kako se zove, Mala stanica ili Stara stanica? Mala stanica. Mala stanica, jel? Mala stanica. Mala stanica. Gdje sam ja bio također sa tim Zvonkom Vekićem i sa njegovom prijateljicom i gdje sam ja u prisustvu nekih ljudi i moje žene predao njemu opet jednom prilikom novac. Ili kad u Širokom Brijegu, u Hotel Parku, u sobi toj i toj, se dogovaram sa jednim od tih sudaca kako će se osloboditi moja presuda, odnosno kako se neće potvrditi ova optužnica druga. Ti svi ljudi su bili najmanje 10 do 15 puta moji gosti na međunarodnim utakmicama Dinama u svečanim ložama i gosti hrvatske reprezentacije, naravno u mojoj organizaciji, na utakmicama hrvatske reprezentacije međunarodne. Znači, uredno su dolazili i bili gosti moji svih međunarodnih Dinamo i utakmica, svih međunarodnih utakmica hrvatske reprezentacije koje su se igrali na stadionu Maksimir, a između ostaloga sam neke slavo i na prijateljsku utakmicu u Liverpool kad je igrala Hrvatska Brazil u oči odlaska na svjetsko prvenstvo u Rusiju. Bili su u mojoj organizaciji gosti Hrvatskog nogometnog saveza. Sjećam se jedne prilike prije nego što mi je počelo prvo suđenje. Igrala je hrvatska reprezentacija utakmicu, ja sam bio u loži Maksimir kad mi je došao jedan djelatnik tamo na osiguranju i rekao da jedan čovjek želi doći do mene, a zove se Ljubo Privić, zamjenik upravitelja zatvora u Osijeku. Ja znam tog gospodina, ja sam rekao dajte ga, pustite ga meni. On mi je prišao i rekao, čuj, htjeli bi te upoznati suci iz Osijeka koji će suditi tebi u budućem tvom postupku. Ja velim, super, pa nek dođu. Uglavnom, mi smo se u toj loži Maksimir izubijali od alkohola, družili se satima, gdje sam ja jednom momentu, ovaj sat, vidite ovaj tu, Odemar Pique, ovako skinuo sa ruke i stavio ga na ruku suca Krušlina koji ga je primio i odnio sa sobom u Osijek. Ovaj sat, evo vidite ovdje, možete ga ako hoćete slikati, vidjeti, to je taj sat. I imaju svjedoci. Sat je, vidjet ćete na internetu, radi se o satu 20 i nekoliko hiljada eura.
Rećete, kako si mu dao sata, sad je na tvojoj ruci i mašeš sa tim satom. Kad sam došao jedan put na sud, jedan od mojih prvih puta, potražio me taj Ljubo Primić u panici i rekao, čuj Zdravko, gospodin Krušlin je rekao da ima drugih načina da se ti zahvališ, on vraća sat iz straha jer je nekoliko osoba vidjelo predaju tog sata i to je za njega opasno jer te osobe su između ostaloga inkriminirane osobe i mogu njemu napraviti zlo. I ja sam naravno prihvatio taj sat nazad, a preko Ljube Pribića i preko Zorana Vekića sam slao dalje poklone i novac za Krušlina i za Antu Kvesića. Pa evo tako da otkrijemo pikanterije da sam i slao vino koje gospoda pila kad bi ljetovala na obali, na moru, u vikendicama od svojih punica i tako dalje, ili kad bi ljetovala na moru u mojoj organizaciji u Pirovcu ili u Rovinju u hotelima 5 i 7 zvjezdica. Sve sam to ja plaćao jer ljudi su imali širok dijapazon djelovanja, volili su lijepi život, pa jedan put u Westinu spavaju, jedan put u Sheratonu, jedan put u Tuhinskim toplicama, jedan put u Dubaju, jedan put u Rovinju, jedan put u Hotel Bosna kad bi došli u Banja Luku na sastanak i tako dalje. I da vam sad kažem, radi neugrožavanja daljnje istrage, moram ovdje reći da sam ja barem prije 2 godine, točnije u 6. i 7. mjesecu u 2 navrata, putem vas ili putem mog odvjetnika, pročitajte press clipping pa ćete vidjeti da sam ja govorio o 6 inkriminiranih sudaca o kojima sam želio govoriti i da sam odustao, čak ste vi krenuli prema Međugorju jer su to od mene tražili odvjetnici ili neki drugi. Pa sam 8.10. u jednom od mojih navrata, a moj odvjetnik je i prije 1.5 godina, gospodin Miljević, razgovarao i nudio moju suradnju sa državnim odvjetništvom. A ne samo da smo ju nudili, ja sam ju nudio pred vama, jer sam ja rekao pred 30 kamera i pred 50 novinara da pozivam državno odvjetništvo i USKOK i da želim surađivati i dokazivati da je Đuro Sessa predsjednik Vrhovnog suda lopov. I da sam spreman u svakom trenutku se podvrći detektoru laži. Ja ne znam šta bi ja više trebao napraviti. Niti se prihvatila sugestija mog odvjetnika Miljevića, niti moja upozorenja, niti dolazi meni javni pozivi da želim suradnju, da želim iskazivati o tome. I 8.10. sam poslao moju izjavu snimljenu na stik u državno odvjetništvo. 8.10. prošle godine. Sa svim ovim što sam vam danas iznio ovdje je upoznato državno odvjetništvo. Ja ne mogu špekulirati i ništa reći protiv državnog odvjetništva. Oni rade svoj posao kako misle da trebaju da znaju. Ja znam da rade na tom predmetu. Ja se ne slažem načinom na koji oni i u kojom brzinom to rade. Ne slažem se da sam im ja ponudio da moja supruga bude da iskaz, ne zato što je moja supruga, nego zato što žena ima čudesne dokaze. Čudesne dokaze. I oni to znaju. Jer sam ih ja putem posrednika to obavijestio i da oni odbijaju ispitati moju ženu. Čak sam ja i osobno zvao državnu odvjetnicu koja vodi taj slučaj. Koja mi je rekla, gospod Mamić, ja s vama ne mogu razgovarati, jedino što vas mogu saslušati i mogu o tome napisati službenu bilješku da ste vi zvali i šta ste rekli. Ja sam rekao, meni je to dovoljno. Rekao sam, zašto, gospođo, ne zovete između ostalog moju suprugu? Jer moja supruga je bila sa ljudima 7 dana u Dubaju. Kod moje supruge su bili u kući gosti. Moja supruga je bila u Banja Luci kad sam im predavao novac. Moja supruga je bila u vikendici u mjestu Buševec pored Velike Gorice. Mjesto Buševec, mjesto događaja vikendica gospodina Željka Dolačkog,
ako vam to ništa ne govori, to je gospodin Željko Dolački koji je sad u zatvor, koji je presuđen za obijanje policijskog sefa. Ne kažem da je on to napravio, ali je presuđen. Pravomoćno tad je bio na slobodi i kako je njegov branitelj također bio gospodin Miljević, slavili smo godišnjicu braka gospodina Miljevića i njegove supruge, bilo je 30 ljudi. Kad su nepozvani, tada došli na tu feštu Zoran Vekić, Darko Krušlin, Ljubo Pribić, taj zamjenik šefa zatvora, jedan vozač koji ih je vozio i plus još jedan gospodin čije ime ću za sada zadržati, bilo ih je petero, došli su tamo nepozvani, pjevali s nama, kitili muziku, plesali sa mojom ženom, ljubili se sa mojom ženom. Darko Krušlin je mojoj ženi pokazivao poruke koje je razminjivao sa svojom ženom koja ga je špotala da je pijanac i da nek ide brzo kući. A ja sam ga skoro prebio, tada skidali su me sa njega. Jer kad sam ga ja pitao kako može biti takav čovjek i sudjelovati u takvom progonu, a onda mi je on rekao, ja tebe volim, moja mama te najviše voli na svijetu, ja želim biti tvoj prijatelj i zato sam tu, ali ja se bojim da ću te morati suditi. A ja sam rekao, PM, zločin će jedan, pa kako te nije sram da mi to u lice govoriš? Kako te nije sram da me kažeš da ćeš me osuditi? Pa čime ćeš me osuditi? I uhvatio sam ga za prsa i onda su me ostali sudac Vekić i Miljević i ostali gosti tamo skidali kad sam ga uhvatio za prsa. Pa ja vas pitam, koje je to sudstvo gdje neko hoda po Dubaju, gdje hoda po susjednoj državi sa čovjekom koji je kriminalac, koji je progonjen, čovjeku koji dolazi u vikendice na tuđe proslave nepozvan, koji dolazi na utakmice, da vas malo nasmijava. Taj Krušlin dolazi na stadion Dinama sad kad sam ja tu. On je i dalje gost Dinama i taj Vekić. I pjevaju na mom radnom mjestu. U Dinamovom plavom salonu pjevaju, ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Pa to sve ima ovo državno odvisništvo. Ja sam im dao snimke i dao sam im slike. Kad slave rođendan u vikendici u Baranji, gdje smo se nalazili, nema to plava torta, svječice i to se puše. Ovo što je bilo kerom, pa to nije kamilica. Pa to je krv od kamilice. Kakvih razbojnika ima i kakvi su ovo razbojnici? Pa ja pričam imenom, prezimenom, događajem i vama kažem da sam to podnio 8.10. državnom odvjetništvu. Kao da sam znao. To je nemoguće. Ja sam čovjek intuicije, ja sam čovjek vizije. Ja sam jučer ujutro, ne znajući da će ovaj Vrhovni sud donesti ovakvu odluku, ja sam bio siguran kao i svi oko mene da će to biti ukidajuća presuda. Ja sam nekoliko stikova podijelio zagrebačkim odvjetnicima. Pitajte, to će sad izaći van, to će sad, ne može to biti više zataškano. Ja sam naredio da se dostave stikovi zagrebačkim odvjetnicima. Kao da sam nešto predosjećao. Šta će sad zagrebački odvjetnici sa tim stikovima napraviti, ali ono što ima državno odvjetništvo, ima i nekoliko zagrebačkih odvjetnika. Ja dalje ne mogu o detaljima govoriti, a ima ih još jako puno, ja mislim da sam ih rekao otvoreno, i da sam ukazao na problem. Ali da još bude vjerodostojnije, da još bude, da se narod probudi, da Sabor reagira, da saborski zastupnici reagiraju, da ovaj pametni, sposobni čovjek koji je doista predsjednik svih Hrvata, kojim se ja divim, gospodin Milanović, da nešto poduzme, iako ima ingerencije kakve ima, ali ne može mu niko zdrav razum uzeti i jezik. Da vam ispričam situaciju. Spomenuo sam, počinje moj postupak u jer vrana vrani oči ne kopa. I raspisan je natječaj i od mene se traži, direktno od Zorana Vekića, da bude predsjednik suda u Osijeku, da će se on kandidirati, i on, i Krišlin, i drugi, jer da bi to moglo ozbiljno pomoći njemu u provođenju oslobađajuće moje presude u prvom postupku i nepotvrđivanje optužnice u drugom postupku. Čujte, vi kad ste davite,
ne birate sredstva, znate, meni je zgažena cijela obitelj, nisam samo ja. Tu je moj brat, tu je moj sin, tu su moje djeca, unučad, svi su ugroženi, Dinamo ugrožen, obitelj Dinamo ugrožena. Ja krećem u akciju. I u prvom krugu, kad se sastaje Državno sudbeno vijeće, Vekić dobiva od potrebitih 6 glasova 5. Ja nisam dovoljno kupio. Ili nisam dovoljno kvalitetno radio. Fali jedan glas. A i prevarili su me neki. I 3 puta se ponavlja glasanje. I svaki put Vekić dobiva 5 glasova i svaki put 2 suca člana Državnog sudbenog vijeća, jedan je predsjednik Željko Šarić, a drugi je predsjednik građanskog odjela, gle slučajno su oba dva sa Vrhovnog suda i teklići od Đure Sese, su suzdržani u sva 3 glasanja za bilo koje kandidata, jer da su oni glasali ili za Vekića, samo jedan od njih, Vekić bi bio predsjednik suda u Osijeku, ili da su dali oba dva glas Vrbanu, sadašnjem predsjedniku suda koji je imao 4 glasa, jel, u svim glasanjima, onda je Vrban predsjednik, 6 glasova i završena priča. Međutim, gospodo, to su takvi kriminalci i lopovi i kombinatori. Da su oni to sve smislili i znali kako će biti rezultat glasanja, da bi isprovocirali da njihov zločinac Rašić ostane još godinu dana i imenuju ga VD sudom. I doista ne prolazi niti Vekić, niti Vrban, nego se imenuje VD-om godinu dana još Rašić. I kad Rašiću za godinu dana istekne mandat, Rašić mora ići po sili zakona, ne može više biti ni VD, niti može dobiti 4-godišnji mandat. Državno sudbeno vijeće raspisuje ponovno natječaj, isto Državno sudbeno vijeće, i donosi tada, jer sam ja tada zabavljen već svojim cirkusima, sukobima i problemima, varaju me ljudi i na kraju Zvonko Vekić dobije 4 glasa, Vrban dobiva 6 glasova i postaje predsjednik suda. Naravno da je Vrban to kupio, naravno da je Vrban to izlobirao, jer naravno ja nisam naivan čovjek, samo da vam kažem za sada, samo jednom članu Državnog sudbenog vijeća koji se zove Nedjeljko Boban, a u ovom trenutku je on sudac Visokog prekršajnog suda u Zagrebu, Nedjeljko Boban iz Samobora, koji je od mene uzeo 80.000 eura za glas za ovoga, kako se zove, Vekića. Prema tome, za sve to imam dokaze. E sad vam ja pričam o lopovu, kriminalcu, predsjedniku Vrhovnog suda. Pričam vam o lopovima, kriminalcima, sucima, Vekiću, Krušlinu, Anti Kvesiću sa suda u Osijeku, pa i još nekim drugima. Ali da vas ne zamaram, jer ima još i drugih. O predsjedniku suda Vrbanu, Zvonku Vrbanu, najvećem kriminalcu, koji će sigurno kad tad biti uhapšen ili smijenjen sa te dužnosti, jer je to kriminalac neviđenih razmjera. To je onaj čovjek o kojem Drago Hedl piše kako uzdržava napuštene ljude, pa onda oni borave u bolnicama, a on im se vodi kao skrbnik, pa onda oni umru, pa onda je to sve prepisano njemu, koji kupuje i obnavlja rukama i mehanizacijom uglednih osječkih ljudi i obrtnika i okrivljenika po Osijeku koji mu uređuju voćnjak, pa onda on voćnjak prodaje za 50 puta veću cijenu. Zatim stanove koje kupuje od prvog plinarskog društva iz Vukovara po povoljnim, pogodnim cijenama i tako dalje, i drugih etcetera stvari. Znači, čovjek koji je kupio položaj predsjednika Vrhovnog suda u Osijeku, čovjek, recimo, sjećam se jedne izjave Đure Sese, naći ćete vi to u press clippingu i na ovome Google-u, kad Đuro Sesa kaže, potvrđuje moje navode, jer tad smo Sesa i ja i bili u dobrom, potvrđuje navode Mamićeve da se u Osijeku vodi brato ubilački rat za mjesto predsjednika suda u Osijeku. To kaže predsjednik
Vrhovnog suda Đura Sessa, i to ćete naći, imate to i na televiziji i u novinama, je on to rekao. Ne? A zamjenik predsjednika Vrhovnog suda i predsjednik ove Evropske sudačke organizacije GRECO, gospodin Mrčela, o kojem ja mogu reći samo sve najbolje na svijetu, ne poznam, ali sam čuo da je čovjek visoke struke, visokog morala. Sjećam se kad je došao u Osijek, u inspekciju, i kad je održao tamo slovo svim sucima, i to isto negdje izašlo u medijima, kad je rekao da bi neki suci mogli povesti računa o svojim boravcima i odnosima na nogometne utakmice, tako dalje, jer je naravno gospodin Mrčela znao kud oni idu, šta rade, jer su službe Hrvatske to znali i tako dalje, svi su sve znali, niko ništa nije činio. Prema tome, govorim o predsjedniku Vrhovnog suda, govorim o sucima, zločincima sa Županijskog suda u Osijeku, govorim o kriminalcu, članu Državnog sudbenog vijeća, i tu ću se zaustaviti. Vidite da ih sam do sada nabrojao 6. Ali ima ih, ne bi vjerovali koliko ih ima. I žao mi je one časne sutkinje i one časne suce, kao što je gospođa Kovač u Osijeku ili gospođa Sali Trižić, dame, koji se spominju u ovoj zločinačkoj priči njihovog predsjednika ili njihovih kolega sudaca, sigurno će se negdje umreti od srama, ali ja mi kažem, nemaju se šta sramiti, znaju ljudi da su one poštene i da one sude pošteno, ali bi ipak trebali se ograditi od tih zločinaca koji prodaju presude već 20, 30 i više godina po Osijeku, ali o tome neka se pozabave institucije, SOA i druge službe itd. itd. Ja mislim da sam ja rekao puno toga, da sam dao, ja, dozvolit ćete mi da prvi puta neću odgovarati na pitanja, da nisam otvoren, jer je uvijek postojao netko ko bi tu moju dispoziciju zlopotrijebio i onda bi me namjerno provocirao da ja nešto kažem nakon 7 mojih čuđenja, pa onda 8. puta puknem. I onda je samo to u svim portalima, Mamić ovako reagirao, Mamić onako reagirao. Ja se znam ponašati, ja sam normalan čovjek, ja sam ponosan čovjek, ja sam obrazovan čovjek. Ja sam Hrvatskoj državi poklonio 3 djece svih visokog obrazovanja, svi su zaposleni, svi rade, i to diljem svijeta, doprinose svojoj državi. Ja bi ovu priliku iskoristio da se svim građanima moje prve i jedine domovine sada, Bosne i Hercegovine, zahvalim za gostoprimstvo koje su mi pružili. Nemoguće je reći puta hvala ili izreći to što ja tim građanima ovdje želim reći. Volim te, Bosno, volim te, svaki čovječe ove zemlje ponosni. Drugo, zahvalio bi se svim institucijama Bosne i Hercegovine. Kao što znate, ja sam boravio i u pritvoru. Ja sam se morao javljati u policijsku stanicu, ja sam prolazio ovdje i određene institucije koje su bile u ingerencije, bilo policije redovne, bilo pravosudne institucije, bilo bosanskih sudova. Ja sam imao tretman kao i svaki normalni građanin, nikad im to neću zaboraviti. Hvala im od srca, želim im uspjeha u radu, želim da budu drugačiji nego ovi zločinački, ne svi, nego ove koje sam ja imenovao kolege u Hrvatskoj ili bilo kojoj drugoj državi, da obavljaju časno svoju dužnost, i hvala im na korektnosti koju su imali prema meni. Vama hvala što ste došli, jer vi prenesli čestito, ili manje čestito, ali nadam se da ćete svi čestito. Kamere, i to ne može niko sakriti, i to ostaje za vijekove, ne za povijest, nego za vijekove. Ali pogledajte kako je bilo i ljudi u Hrvatskoj koji su vas pozivali da bojkotirate, da ne dođete, da to kriminalca se ignorira. Jer naravno oni su se bojali, znaju oni da sam ja u pravu, znaju oni da ja nisam kriv. I znaju da nije dobro da se ovo čuje što ću ja reći. Ali vi prisutni, da znate kako je moje srce, koliko vas volim. Ja ne znam što ćete vi napisati, šta će biti vaši stavovi, ali ja vas volim i grlim svim bićem i svom svojom emocijom.
dok je vas, a znate za onu zakletvu da je medij sedma sila svijeta, da je medij korektiv svake vlasti, pogotovo zločinačke vlasti, borite se za sebe, borite se za svoje roditelje, borite se za svoju djecu, borite se za svoju unučad. Nemojte da nam se loši ljudi igraju sa našom budućnosti. Hvala vam, volim vas prisutne, volim te Bosnu i Hercegovinu. Onda bi mogla jedna slika zajednička. Nemoj kvariti. Evo, to mi ne treba, ne zato što si moj prijatelj, nemoj kvariti, jer će to se odmah zloupotrijebiti. Ljudi, hvala i doživljenje.